Dnevna doza pozitive, poerluk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Lijepi pozdrav svima, evo nakon ljetne pauze, evo nas opet u poriluku, ako računamo da je krenuo 2016. negdje, znači ovo je šesta, sedma sezona, ko zna, ne znam više broj koliko ih ima, poriluk se odužio. Danas imam gosta, naravno kao i većinu emisija, sa mnom je intuitivno energetski stjelitelj, mistik, zagovornik zdravog življenja i ljubitelj prirode i prirodnih metoda liječenja, Neven Cari. Nevene, dobrodošao još jednom u emisiju. Dobro večer Denise, hvala lijepo na pozivu, uvijek se rado da zovem vama i vašim slušateljima. Imamo za sobom jedno neobično ljeto. Da. Tuče, ekstremne vrućine, luda nevremena. Ti poznaješ prirodu, šta misliš o tome? Je, neobične situacije, ali u istom trenutku i nisu neobične. Te visoke temperature, ako idemo recimo raditi analizu u zadnjih 40 godina, bilo je takvih temperatura čak i viših. Mi smo sad imali, ja mislim, 38 do 40 možda ovo ljeto najveću, ali imali smo mi na ovim područjima i 44, 43, 45. Znači, nije nešto prevelika temperatura. Dobro, nismo imali možda ovako blizu 1.9. nego više usred ljeta. Da. Pa dobro, mi smo možda naučeni unazad nekih 10-15 godina na neku temperaturu, ali ja gledam sa druge strane. Sjećam se mojeg djetinjstva, iako ja nisam toliko star, ako idemo unazad 40 i nešto godina, ljeta su bila abnormalno vruća i mi po ljetu klinci i roditelji nismo mogli spavati. U današnje doba, evo, ajmo se vratiti samo 10 godina unazad, svako ljeto ja spavam normalno. Nisu neke ekstremne temperature, a nemamo ni klimu u kući. Tako da je po meni to normalno. Ajde, imali smo ovo ljeto možda tih 7 dana na 2-3 puta gdje su temperature bile visoke, ali ništa previše ekstremno. Mi tu na kontinentu, evo, ljeto je, kraj ljeta je, možemo reći, ali u zadnjih, evo, od kad je ovo malo kišica došla, spavamo sa dekom. Deku ne znam gdje sam ni stavio. Ja mislim da je to sasvim normalna pojava što se tiče temperatura. Ali ima tu jedna druga stvar koju smo spomenuli, to su tuča, oluje, kojih u našim krajevima i područjima nije bilo. Da, to me zanima. To je druga priča. Znači, to je nešto... Ja, bar nije bilo toliko često da je veličine jajeta padala tuča. No, ja se to ne sjećam. Pa veličine jajeta i da se nije dala otopiti. Da, da. Bile su iz Slovenije dosta zanimljive te priče i analize. To je nešto novo. Toga kod nas nije bilo. To smo nekad davno slušali priče iz Amerike, gdje su bili tornadi po Teksasu i slično, uragani i drugim dijelovima svijeta. Kod nas nije bilo. Znači, nešto se je u svijetu desilo. Ali, ajmo se opet vratiti u prošlost. Ja uvijek volim analizirati i raditi neke usporedbe. Kad smo imali u, mislim da je to Tokio olimpijada, oni su imali prognozu jako lošeg vremena. To je bilo otprilike prije 15 godina, sad na pamet, ne znam točnu godinu. I oni su tih 30 dana napravili vrijeme. To mi je uvijek zanimljivo bilo čitati. Znači, oni su na neki način uspjeli vrijeme napraviti da bude sunce u tih 30 dana za vrijeme olimpijade. I to se uglavnom zna koristiti već duži period. Ali ako mi na nekom području svijeta stvorimo određene uvjete, a da je sunce, treba biti kiša, znači na nekoj drugoj strani svijeta se stvori suprotno. I to može uzrokovati upravo te razne pojave. Dobro, znači ipak ljudski faktor utiče na te promjene, je li mi to ili ne? Da, tako je. Počeli smo se malo igrati sa vremenom, počeli smo se igrati sa tim prirodnim silama, a ljudsko biće mislim da nije doraslo tim igrama. U zadnje vrijeme dosta se spominje na našim područjima upravo taj harp.
znači te antene s kojima se može kontrolirati vrijeme i vremenski uvjeti i baš u Hrvatskoj mi imamo jedan ili dva harpa, jedan je instaliran na Petrovoj gori na samoj granici, drugi mislim da je negdje Slavonija, dalje Srbija i Slovenija. A upravo je Slovenija imala dosta velikih problema, čak i naša Slavonija, taj dio Srbije. Dobro, znači to nisu potpuno izmišljene priče, teorije zavjere. Postoji ipak tu nešto što neka čvrsta... Nisu izmišljene priče, to nije teorija zavjere, to je normalno postrojenje, ograđeno, je da je zabranjen pristup i nema fotografiranja i sličnog, ali to postoji. To je znači pod normalno kao bilo koja elektrana u Istri ili bilo gdje u Hrvatskoj i slično. Ja sam te pitao kako biljke i prirode, kako se sad odnose, da li se išta promijenilo. Već, na primjer, neki dan, znači blizu, već smo 9. mjeseca, ja sam neki dan ubrao šparoge. Ovisi o temperaturi i o vremenskim uvjetima. Znači, ako nam proljeće dođe ranije, vijetnici proljeće dođu ranije. Ali za meni recimo kao školovanom travaru, fitoterapeutu i sjelitelju je zanimljiva priča kojih biljaka koje godine ima u izobilju. Po staroj tradiciji, ako nekih biljaka ima previše te godine, to znači da će doći bolest kroz 6 mjeseci. Priroda nam javlja 6 mjeseci prije do koje bolesti će doći. Dobro, imaš li kakvu prognozu sada? I Denis, ako se sjećate, prije 3 godine, prije korone, kad smo imali emisije, upravo o ovoj temi sam ja pričao da ima abnormalno puno plućnjaka. Sjećam se, da. Plućnjak je za plućne bolesti. Došla je korona, upravo pluća, plućne bolesti. Što imaš sad na rasporedu? A imam nešto što vam se ne bude dopalo ni vašim slušateljima. Pa ove godine ima dosta gospine trave. A gospina trava nam je biljka koju koristimo kod problema sa psihom, depresija, anksioznost, panika, strahovi. Gospina trava je jedina biljka koja nam regenerira naše živce. Sa te strane dobro da je ima, dobro da se rade pripravci od toga, iako službeno i gospina trava je zabranjena, a vjerujem uskoro i kopriva, nešto se priča da Europska unija zabranjuje te neke dobre piljčice. A kopriva je čistač prvi, jedan od najboljih, a da ne pričamo o magneziju kojeg ima u sebi protiv grčeva. Da ima i željeza, je tako? Tako je, ali samo korijen koprive ima željeza, dok list ima više magnezija. Kad smo već kod željeza, evo, slušatelji čuju, korijen koprive i biljka željezarka su protiv anemije. Znači osoba koja ima manjak željeza, jesti koprivu, a od korijena čajek i tinkturica. Dobro, ja moram potvrditi to što si rekao. Evo, ja sam isto tu oko kuće i u dvorištu, što recimo ti imaš veće polje gdje barataš tima, a meni je de facto u dvorištu gospina trava i stavlja sam je u ulje, tako da ja imam svoje pripravke. Ajde, sad ćemo jedno zasvirati, pa baš mi je zanimljivo kako smo krenuli s ovim razgovorom. Pa ćemo nastaviti. Poreluk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Samo ime danas u Poreluku gost Neven Carin, koji mi je čest gost i drag gost. Nevene, još jednom te pozdravljam. Evo, stali smo na prirodi, kako se priroda mijenja, kako ju mi mijenjamo i ono što smo rekli u gospodinoj travi, znači nije to samo nekakva loša vijest, to je i dobra vijest, ako je ima, znači da se imamo s čim liječiti oko toga što ona liječi. Ja, dobra vijest je da je ima, ali loša vijest je da prolazi nam ljeto, gospodina trava odlazi, a vjerujem da većina ljudi nije brala tu travu. I ako dođe baš do toga da zagusti ljudima, da im psiha padne, depresija, anksioznost, panika, ne budu imali toliko pripravaka. Dobro, ali zato imamo tebe i eto, ja sam brao za sebe, tako da ćemo se snaći. Da. Ako vam zatreba, ja ću staviti Nevenov broj i Nevenov kontakt sutra na poreluk.com s ovom emisijom, pa možete još jednom preslušati i kontaktirati Nevena. Idemo, Nevene, dalje, što si htio reći? Još stignete u nekih 2-3 tjedna je nabrati i onda bude previše. Gospina trava za sve berače, berite poljak i cvijet dok nije odsvalo. To je u stvari najbolje za kupanje čaja.
Iako i po službenoj medicini cijela biljka se koristi za pripremanje čajeva, jednostavno dvije žlice na jednu litru vruće vode, to se nekih 15 minuta malo macerira, nakon toga se procijedi i ljudi mogu uživati u prekrasnom čaju crvenkaste boje, rubin crvene boje, stvarno jako lijepo. Ja sam to stavio ulje pa je došlo onako lijepo crveno. Tako je, to je kantarijanovo ulje, jako poznato, regeneracija živaca. Ima jedan stari recept gdje vaši slušatelji mogu mazati kičmu sa tim uljem i kičma se popravlja. Evo, nek se igraju, neka testiraju, ti stari recepti su uvijek dobri i provjereni. Ali u kantarijanom ulju mora biti pupoljak i cvjetić, jer taj u stvari najvažniji sastojak koji se zove hipericin djeluje na te stvari i bolesti o kojima smo malo prije pričali. Dobro, odlično, znači da sam dobro radio. Nevene, ti vodiš seminare vatre, vode, vodošamanske pripreme i ostalo. I reci mi, da li u energiji tih seminara postoji razlika na proljeće, na jesen, na ljeto, na zimu? Da. Ono, u smislu, u proljeće, buđenje, jesen su neki plodovi, tako onako je. Moje laičko mišljenje. Tako je. Ja uglavnom radim sa prirodnim elementima i vodim seminare o tim prirodnim metodama liječenja ljudi. Ljudima pojasnimo, to su 4 elementa, zemlja, voda, vatra i zrak. To smo učili svi u osnovnoj školi, samo nismo detaljno razrađivali kako liječiti čovjeka sa tim elementom. Jer mi kao ljudska bića smo sastavljeni od ta 4 elementa kao i planeta Zemlja. Znači, mi smo idealno napravljeni za život na planeti Zemlji. E sad, kada i koji seminar i u koje godišnje doba odraditi? Pa proljeće nam je uvijek vrijeme buđenja, vrijeme sadnje, vrijeme novih početaka. Znači, kada bi kretali sa nekim biznisom, onda bi firmu otvorili u proljeće. O tome nismo nikad pričali, ali znači, proljeće je vrijeme sadnje. Kako ide nakon proljeća ljeto, u ljeto bi trebali početi ubirati i u kasnu jesen te plodove, te neke sadnje ili, ako gledamo sa strane biznisa, plodove našeg rada. Nakon jeseni dolazi zima i zimi biljke i cijela priroda miruje. A ako bi gledali ljudsko biće, čovjek u tom periodu treba mirovati i promišljati o svom budućem životu i onome što će posaditi na proljeće. Znači, kojim putem u životu misli krenuti, upravo najbolje vrijeme je taj zimski period kada sve miruje. To je vrijeme za molitve, meditacije, obilaske raznih svetišta, promišljanje o sebi. Pa čak i, ne znam da li ste Denis čuli za Rudolfa Steinera. Jesam. On ima u 12. mjesecu 12 ili 13 svetih noći. Kad sanjamo svih 12 mjeseci naredne godine, kakvi će nam biti. Tako da u raznim tradicijama po svijetu, u raznim kulturama, u ta određena godišnja doba se uglavnom rade iste radnje. Od sadnje do ubiranja plodova pa do promišljanja o narednom periodu življenja. Reci mi, Nevene, što onda možemo očekivati, ko bi se možda mogao uputiti na sljedeće seminare koje imaš kraj mjeseca, znači 22. 23. Da. Kako sam dobro zapamtio, su seminari vatre, vode i šamanizma. Što nas u biti u ovom jesenskom periodu, odnosno to točno pada na ekvinociji, što nas očekuje? Upravo pada na ekvinociji 23.9. subota. Znači, najjače energije za rad su upravo na solsticije i ekvinocije. Mi 23.9. imamo seminar vatre gdje hodamo po žeravici za neke naše životne želje. Naravno, ne hoda se odmah, nego cijeli dan radimo pripreme, promišljamo o sebi, promišljamo o stvarima kojih se želimo riješiti, na primjer bolesti, tegobe, manjak ljubavi, manjak novca i slično, i što želimo od života,
na primjer novu ljubav, novi posao, veću plaću, duhovni rast ili nešto slično. Ali ne samo da počinjemo 23. u subotu, mi već 22. počinjemo sa učenjem starih metoda iscjeljivanja sa naših područja, poznatih pod nazivom šamanizam. Iako riječ šamanizam ponekad zna imati neki negativan prizvuk, ali to su znači samo stara znanja koja su se koristila na našim područjima, na koji način su se ljudi iscjeljivali, kako se koristi tamjan u crkvama, pa to je isto jedna stara metoda, na primjer, i slično. Da bi nakon petke i subote 24.9. u nedjelju radili sa elementom vode, i to imamo jedan prekrasan izlet gdje idemo u park prirode Žumberak i radimo kupanja u izvorima tople vode. To je dosta zanimljivo. Radimo molitve pod slapovima, obilazimo svetišta. U stvari, taj jedan solistički retreat traje cijeli dan, ujutro od 8.30 do 9 na večer, gdje u restoranu završavamo sa jelom i onda svako svojim kućama. Evo da se vratimo na moje pitanje, ili sam propustio shvatiti, ili možda nismo otišli toliko daleko. Koga u biti pozivaš? Kome je namijenjena ta jesenska šema? Znači, ova jesenske ekvinoci? Da, ovako, ljudi koji žele promjenu u svom životu. Znači, na bilo kojem području, nije samo duhovnost. Vi dobro znate, Denis, da na moje seminare dolaze ljudi iz različitih fahova. Tako da na jednom seminaru možemo vidjeti učiteljicu iz medicinskog fakulteta, do nje je trgovac, nakon nje je vozač miksera i onda imamo profesora na nekom fakultetu ili doktora. Znači, ljudi različitih fahova, iz različitih slojeva. Različitih godina ih je bilo. Zaista, godina, ono, od 5 do 555. Svaki put sam se uvodno iznenadio. Da, najmanje dijete imalo 4 godine, ili ako gledamo trudnicu, tromjesečna beba kod trudnice. A najstarija gospođa imala 84 godine. Znači, ljudi svih doba dolaze, i muški, i žene, i djeca, i mi kroz igru učimo dosta bitne stvari o ovom svijetu i kako funkcionira život, kako teku energije i slično. Ljudi se jako iznenade koliko toga mogu naučiti u jednom danu, možemo to nazvati, ili 3 dana, ovisi koliko netko ima vremena da si priušti učenja tih starih tehnika iscjeljivanja. Ali u nedjelju, kad smo u Parku prirode Žumberak, dosta učimo i o ljekovitom bilju. Tamo ima jako puno ljekovitog bilja i stvarno ljudi si mogu nabrati za cijelu godinu biljaka, a i ljudi koji vole fotografirati stvarno su prizori kao iz Amazone. Sve u svemu, jedan lijepi vikend. Evo, ja sam bio, mislim, 8 ili 9 puta čak kod tebe, i ono što sam primijetio da je jako dobra ekipa, jako dobra atmosfera, i zaista mi nikad nije bilo žao kad sam bio, i jedno mi je žao što nisam već dugo bio, uvijek ti kažem da ću doći, evo sad ću tu prešutiti. Idemo jednu zasvirati, imam još nekoliko zanimljivih pitanja za zadnji, treći blok za tebe. Hvala ti. Može. Dnevna doza pozitive, poreluk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Evo nas u trećem bloku emisije poreluk.com, isto imena web stranice gdje sutra tu emisiju možete naći zajedno sa podacima o našem gostu koji je danas Neven Carin. Nevene, čujemo se još? Čujemo se, tu sam. Odlično, evo sad mene jako zanima ono što, neke stvari od ovih koji sam te pitao, znaš da znam jer sam već dosta puta bio, ali neke stvari me baš muče, onako, joj. Kad idemo na vatru i kad ono hodamo po žeravici, ti uvijek kažeš da mi možemo zamisliti jednu želju, ili svaki put kad prođemo jednu želju, znači više želja, zamislimo. Na koji način se one u biti manifestiraju nakon i kroz taj vatreni proces? Onako kratko nam samo objasni. Da, pa evo, na mojim seminarima je bilo jako puno ljudi, moram točno brojku pogledati, ali pričamo o tisućama. I ako gledamo statistiku, ja rezultate koji su posebno zanimljivi javno objavim, i ljudi koji su trebali na operacije sad su zdravi, ljudi koji su bili bez ljubavi sad su oženjeni, recimo, ili koji su bili bez posla sad su zaposleni. Evo, naš zajednički prijatelj je želio ženu za sebe, ima dijete i ostvarilo mu se.
tako je, tako je. Znači, ljudima su se ostvarile neke želje, ali uvijek moram uzeti obzir da ima i neki postotak ljudi kojima se nisu sve želje ostvarile. E, to sam te htio pitati, zašto se to dešava? Tako je, to bi bilo nerealno da je omjer 100-100. To je praktički nemoguće, ali postotak ostvarenja jako veliki. Ali ajmo mi razjasniti zašto tim nekim ljudima se nisu ostvarile želje. Prvo, prilikom hoda po žeravici, osoba treba imati želju srca. I ako želja srca o kojoj vi razmišljate svaki dan, godinama ili duži period, 100% se ostvaruje. Znači, to je, nema šanse da se želja ne ostvari. Ako vi čujete želju od nekog čovjeka na seminaru i dopadne vam se, to je želja vaša koja nastala tog dana. I to nije želja srca, nego vam se trenutno dopala. Meni su se neke stvari zaista ostvarile. Evo, jučer sam baš gledao ove kartice na koje mi zapišemo svaki put kad idemo što smo pričali, što smo željeli. Neke stvari su mi se ostvarile, a neke nisu, a sa istog puta su bile. A ne, nisam baš siguran da to nisam poželio od srca. Točno. Konkretno imao sam zdravstveni jedan slučaj koji nikako da pomaknem. Da se riješi. A recimo imao sam viziju kako ću imati stan, pošto tad nisam imao i kuću, i to sam ostvario recimo dosta brzo nakon tih vatri. Zanimljivo. Znači, materijalna želja se ostvarila, a ova druga recimo nije. Da, zanimljivo. A ne mogu reći da to nije bilo od srca, mislim, zdravlje uvijek želiš od srca, je tako? Ovo je prvi dio, znači želja srca mora biti, čovjek mora čeznuti za tim nečim. Vatra samo potakne to da se desi što prije, znači nije to nešto novo, izmišljeno i slično. Ali moramo uzeti u obzir život čovjeka i moramo uzeti u obzir... Ne volim koristiti previše riječ karma i dharma. Karma, dharma je životna svrha, a karmu bi ja preveo... Životni zadatak možda? Ne. Što siješ, to i žanješ. Dobro. U prijevodu. Ljepše mi zvuči. Kao i recimo, ne volim pričati o auri, nego o energetskom tijelu koje okružuje fizičko tijelo. Okay. Više volim naše riječi koristiti u našem radu. Znači, mi kroz naš život i kroz prošle živote smo nešto zaslužili, a možda smo i ponekad bili malo loši. Znači, moramo to nešto loše odraditi i to nešto loše nam se možda vraća. Tako da mi nije dovoljna jedna vatra da bi čovjeku riješila možda tešku karmu. Tu možda trebamo proći 10 vatri. Dobro, ja sam na 8, znači imam brzo šanse. Da, kao što na primjer kod bolesti, evo ajmo jedan primjer uzeti, sad Escherichia coli, dosta uporna bakterija, gdje se čaj mora piti 3 mjeseca, a ne 2 dana. Evo, to je najbolja usporedba. Znači, za neku karmičku priču gdje smo možda bili preloši, pa zaslužujemo nešto, pa sad bi trebali možda više se potruditi da bi iz toga izašli. To je najbolji odgovor. I odgovor je odličan. Da. Još mi samo hvali onda to rješenje i još 2 vatre do 10. Da, samo više vatre odraditi i to je to. Ali vatru trebamo promatrati kao svjetlost. Čak imamo i jednu sliku vatre, moje vatre prije par godina, gdje usred vatre je anđeo sa krilima. I u tu sliku je baš slikala jedna Slovenka koja je napisala knjigu i usred knjige je stavila tu sliku. Knjiga se zove Raspiram krila, ako nekoga bude zanimalo. Prekrasna fotografija s anđelom. Znači, vatra je svjetlost, a svjetlost uvijek otvara nove puteve. Znači, ne može se desiti da svjetlost vam nešto ne otvori. To je nemoguće. Tako da, evo, Denis, ja vas od srca pozivam da mi napokon opet dođete na vatru. Druži, se nismo vidjeli. Sad ja mislim da je već vrijeme da se vidimo u 9. mjesecu, pogotovo na ovaj veliki datum kad su energije abnormalno jake, 23.9. da mi dođete na vatrčku. Mene bi to isto jako veselilo, dugo me nije bilo i zaista sam imao čak i sad po ljeti želju, ali jednostavno bilo prevruće, nisam mogao putovati po toj vrućini.
i gužvi. Reci mi, Nevene, kako ćemo završiti emisiju, pošto smo, evo, jako smo se zapričali i ovoga, nekako će mi urednici reći da smo dugački, a jako smo zanimljivi. Ajmo jednu dobru rečenicu za kraj. A ja ću sve dalje tvoje podatke zapisati. Koga zanima, na poriluk.com će vidjeti podatke. Da. A evo samo svi moji seminari se tiču liječenja ljudi prirodnim putem. Ako neko ima od vaših slušatelja bilo kakav problem, bilo zdravstveni, bilo koji, slobodno uvijek me nazove ili mi pošalje mail. Ja svim ljudima uvijek sa radošću odgovaram i to besplatno, ništa ne košta. Što se tiče mojih seminara, evo sljedeći tjedan idemo na piramidu Vrtanj, radimo sa svih pet elemenata, zemlja, voda, vatra, zrak i eter koji ih povezuje, a onda se vraćamo u Hrvatsku, imamo te lijepe seminare životnog pročišćavanja elementom vatre 23.9. i vode 24.9. tako da su svi ljudi uvijek dobrodošli, informacije, čak i slike kako je na prošlim seminarima bilo, mogu uvijek na mojoj stranici na webu pogledati i informirati se. Nevene, hvala ti da još jednom gostovanju, uvijek si mi dragi gost, moje sve tople preporuke zaista idu za mog gosta Nevena, slobodno mu se javite s povjerenjem. Hvala ti još jednom, ja se iskreno nadam da se ovaj put vidimo. Evo, baš mi je drago bilo i lijep pozdrav svim vašim slušateljima. Ćao, pozdravi familiju. Ćao, bog. Dnevna doza pozitive, poriluk.com, svakog ponedjeljka uvečer. Dnevna doza pozitive, poriluk.com, svakog ponedjeljka uvečer.